Problemi su počeli u tom braku kak je taj Mato došao radit Kivici. Jer je ona zavela Matoga. A ona na policiji snaha dala izjavu, napustio nju kao ženu i djecu i da je otišao s drugom starijom ženom. Rijetko imamo i mlijeko i meso. Više smo na krumpiru i kruhu. Evo tu perem suđe. Nedeljka je ispričala da je ostala bez sredstva za život. Da nema, da je suprug napustio, da ne plaća alimentaciju, nije ona zamazala samo meni oči. Ona je zamazala oči općini, županiji. Tu je moja snaha i Mato Oršuš. Bacili sina, prije nego što su ga bacili, navodno su mu zavezali šinju oko vrata. Te ga onda bacili u bunar. Svaki dan sam skoro prolazio uz taj bunar. Ne znajuć da on leži na dnu bunara. Iako je bila suučesnik u jednom takvom zločinu, obmanjuje javnost, manipulira kako bi stvarala osobnu korist, zaista ima sve elemente koje upućuju na dublji poremećaj ličnosti. Nedeljka Taras i Ivica Kosovec upoznali su se prije 14 godina u jednom kafiću u kojem je Nedeljka tada radila kao konobarica. Svega nakon godinu dana veze odlučili su se vjenčati. Na početku je sve izgledalo savršeno. Nije ona tu dolazila, rijetko, rijetko. Više sam ja dolazio dole k njima jer sam ja i sinu pomagao aute slagati, motore i traktore i sve. Osim automehaničarskih radova, Ivica se je bavio i izvlačenjem i prodajom drva za ogrjev. Kako mu je iznenada jedan zaposlenik dao otkaz, supruga Nedeljka mu predlaže da zaposli Matu Oršuša, 24-godišnjaka kojeg ona osobno ne poznaje, ali u stalnom su kontaktu putem Facebooka. Problemi su počeli u tom braku kak je taj Mato došao radit Kivici, jer je ona zavela Matoga. Ivica je na početku bio zadovoljan novim radnikom, ali nakon nekoliko mjeseci, umjesto u šumi, Mato je sve više vremena počeo provoditi sa Nedeljkom, koja se iz dana u dan sve više žalila kako je suprug Ivica zlostavlja. Prema sumnjama kojim se stavljaju na teret stari Facebook prijatelji, brzo su tako skovali plan. Kupit će pištolj kojim će ubiti Ivicu. Ovdje se očito radi o ljubavnom trokutu, nesređeni međuljudski i bračni odnosi, treća osoba koja je na određeni način možda i potencirala planiranje toga kaznenog djela. Po mom mišljenju je ona više odgovorna za to ubistvo zato što je ona inicijator tog ubistva. Napetost u obitelji Kosovec, kaže Stjepan, iz dana u dan je rasla. Posla je bilo sve manje i manje, a samim time i manje novca u kućnom budžetu. Ivica je sve češće počeo prigovarati zato što Mato živi s njima. Da, tebe može pa biti sram. Pa kaj radi s nama za stolom, našim stolom? A koga je pozvao? Kaj ima to raditi? Na moju muku da jede. To je tebi važno. Ivica je ovog puta planuo. Dvojicu je to, sumnja se, bio je dovoljan okidač da krenu u akciju. Za početak je kuća morala biti prazna. Tu se ne bi sigurno radilo ubojstvo na mah. Postoji čitav niz mjera koje su pomno isplanirane, od načina izvršenja kaznenog djela pa do prikrivanja tijela i ostalih tragova. Sve je bilo isplanirano. Nakon povratka s polja, Ivica je odlučio na kratko predahnuti. Tada se i pojavila prilika. Tijelo 41-godišnjeg Ivice Kosovca dvojac je preselio u podrum. Ovdje Ivica zadobio smrtonosne ozljede. Ima jako veliki broj naznaka da se radi o koristoljublju, odnosno o zločinu iz niskih pobuda. Ta bešćutnost, odnosno manjak empatije, ukazuje da zaista se radi, moglo bi se zapravo raditi određenom težem poremećaju. Iste večeri bilo je potrebno riješiti se i tijela. Raj,
sad bi bil konačno mir u kući. Tijela ubijenog Ivice Kosovca Mato Oršuš odlučio se riješiti na napuštenom imanju. Imanju koje je udaljeno svega 3 kuće od roditelja ubijenog. To je to i uvijek. Nitko, niti od familije, niti od bližeg ili dalje rodbine, nije prijavio nestanak pokojnoga. Mislim da je tu ključni dio i da se zbog toga ta priča odvukla i da je trajala gotovo od prosinca 2013. Tek nakon 7 mjeseci nestanak je prijavila supruga Nedjeljka. Razlog je bio što Ivica ne plaća alimentaciju. Ona na policiji snaha dala izjavu da je moj pokojni sin napustio nju kao ženu i djecu koje je došao po njega. Veli ona neki crni auto, kakve marke ne znaju. Općinom Dubrava koja ima nešto više od 5000 stanovnika proširila se priča kako u neljudskim uvjetima živi majka s djecom. Otac ih je napustio, majka ne radi, a krov prokišnjava. Cijelu noć sam bila budna i najlon razvlačila tu po knaufu. I tu je skroz rupa i kad kiša pada, curi tud. Nisam imala razloga sumnjati u gospođinu priču zato što je Centar za socijalnu skrb njenu priču potvrdio. Rekli su da gospođa ima osnove da ostvari socijalnu naknadu, da supruga također ne mogu pronaći ni oni i da imovina koju je on na nju prepisao zapravo imaginarna. To je navodno bilo 14 vozila automobila kojima on mešetario i koje je prebacivao na njezino ime. Nosim Nedjeljke i djece, u kući je nakon nestanka povremeno živio i sam Mato Oršuš, kojeg prisjeća se Stjepan, čak jednom su i novinari zatekli u kući Kosovčevih. Izjavila je jer su i zatekli ga u kući i onda šta je izjavila? Da je to njezin brat. Znači i tu je lagala. I tu je lagala. Ali klupko se je svega 3 mjeseca nakon objave priče počelo odmotavati. Mato Oršuš u povjerenju je rekao sestri kako je ubio Ivicu jer je ovaj zlostavljao suprugu i djecu. Sestra se pak povjerila dečku s kojim je ubrzo prekinula, a dečko je na kraju obavijestio policiju. Kako je policija dobila trag, uskoro su na obavijesni razgovor pozvani i supruga Nedjeljka, ali i radnik Mato Oršuš. Gospodine Oršuš, da li ste svjesni o težini tog kaznenog djela kojeg ste učinili? Nisam ja to počeo. Dajte mi ispričajte kako se to dogodilo. Pa do tog događaja je došlo zato što Ivek tukel svoju ženu. Pa Ivica je spao. Na spavanju znači? Da, sa sekirom. I on je počeo drhta trese. Sve je priznao. Opisao je detaljno kako je ubio Ivicu i gdje je ostavio tijelo. Oni jednostavno ne doživljavaju prava drugih ljudi, niti ih ne poštuju, a isto tako bilo kakve društvene norme ili zakone. Doslovce kreiraju pravila po sebi i opravdavaju bilo kakvo djelo ili nedjelo svrhom, odnosno vlastitim interesom. Eto vidite, tu je moja snaha i Mato Oršuš bacili sina. Prethodno, prije nego što su ga bacili, navodno su mu zavezali šinju oko vrata. Te ga onda bacili u bunar, s time znajući dobro da ga voda ne može dići kad je opterećen utrobom. Bivši rukovoditelj odjela za potrage policijske uprave Zagrebačke Željko Pul ovo ubojstvo prema informacijama koje su javno dostupne okarakterizirao je kao naročito teško. Vi morate biti monstrum da bi to napravili, da bi čovjeka zatukli sjekirom na spavanju. Kad bi vidjeli da još nije, da još daje znakove života, da ga idete dotući nekim drugim oružjem i oruđem, da ga umotavate u plahte, da ga vozite, tovarite u kombi, da ga bacate u bunar, prije toga da mu vežete nekakve komade željeza da ne ispliju na površinu, to je strašno. To je strašno, to je prokleto, okrutno. Potreseni su i stanovnici Dubrave. Svi su se uključili kako bi pomogli Nedjeljkinoj obitelji. A na kraju ispalo je da pomažu osobi koja je, kako sada stvari stoje, sudjelovala u planiranju suprugova ubojstva. Ona je zamazala oči općini, županiji koji je dala 40.000 kuna
Centru za socijalni rad koji je povisil dohodak mjesečno na 3200 kuna, osnovnoj školi Dubrava koja je napravila koncert i taj koncert je iznosil negdje oko 3000 kuna. Međutim, ovakvom ishodu mi se niko nismo nadali. Obitelj optuženih za kamere nije bila raspoložena. Ovim prilogom se ne prejudicira ishod sudskog postupka i mogućnost da istina ili sudska odluka budu drukčije. Kako neslužbeno doznajemo, nakon što su dali detaljan iskaz policiji o ubojstvu Ivice Kosovca, supruga Nedeljka i radnik Mato više nisu prozborili niti riječi. Odlučili su se braniti šutnjom.